Za plaćanje odabrat ćemo tab za davanje naloga. Pritiskom na tipku upravitelja sustav će povući podatke i IBAN upravitelja sa kojeg će plaćanje biti izvršeno, a u polje svrhe upišemo u ovom primjeru da plaćamo troškove mobitela, prepišemo iznos koji se nalazi na fakturi, a pritiskom na tipku partner i upisom početnog dijela naziva partnera potražimo partnera i odaberemo ga s popisa prethodno umešanih partnera. I ono što je važno, prepišemo poziv na broj sa računa koji smo dobili za troškove mobitela. Nakon toga pritiskom tipke napravit ćemo nalog. Nalog možemo izbrisati, primijetit ćemo da se on vraća natrag lijevo i možemo eventualno korigirati ako smo pogriješili pozivu na broj ili nešto tako. I nakon toga možemo ispremiti taj nalog kao predložak, nazovemo ga predloškom troškovi mobitela zapad stan i spremimo kako bi ga mogli kasnije koristiti. Zatvorimo ekran. Kako to izgleda? Znači, kad se sljedeći mjesec je potreba da ponovimo i unešemo prethodno unešene naloge, odaberemo nalog, odaberemo predložak i taj predložak pomoću tipke naprave nalog formiramo. I možemo ga pripremiti za slanje. Prednost spremljenih predložaka je zapravo da možemo svaki mjesec jednostavno formirati nalog po nalog koji smo prethodni mjesec ili prethodno unijeli, s time da sustav pazi ako smo ostavili poziv na broj 9700, tada će nas upozoriti da moramo upisati točan poziv na broj, prepisati ga za računa koji plaćamo. Kad upišemo poziv na broj, pritisnemo na pravi nalog, on se dodaje na listu dokumenata za plaćanje i tako redom za sve one račune koje želimo platiti. Možemo i korigirati učitani predložak pa napraviti nalog zbrojeni isto tako možemo promijeniti svrhu, dodati u opis mjesec i godinu. Možemo promijeniti iznos. I opet pritiskom napraviti nalog. Kad smo napravili sve naloge koje smo željeli napraviti, pritisnemo tipku priprema za slanje. I vidimo da je sustav pripremio sve te račune i da će oni biti plaćeni sa 11-ice upravitelja. Pritiskom na formiranje SEPA datoteke, datoteka je formirana. Uploadamo ju u banku i izvršimo plaćanje zbrojenog naloga.